poknala? Pok, Simba. Toči, baš sam čuo za kupa mjesto. Simba, vidiš da se upravo kupam. A vrijeme je i za tvoju. Mama! Mama, kvariš mi grivu! Dobro, dobro, možemo sad ići. No kamo idemo? Samo da nije nešto glupo. Ne, baš je guba. No, gdje je to tako guba mjesto? U blizini bojilišta. Bojilište? Što je tako guba na bojilištu? Reći ću ti kad dođemo tamo. Oh. Mama, mogu ići sa Simbom? Što misliš, Sarabi? Pa... Molim! Što se mene tiče, da. Yeah! Ali nek Zazu ide s vama. Ne, ne Zazu.